Hola, dobro jutro. Uopće se ne vidim. Sada je pola 7. Vani je noć, totalna još. Danas smo morali malo ranije krenuti u šetnju, u vježbe. Imamo nekih obavezica za obaviti prije nego što idemo raditi, a ne želimo da pati naše ove jutarnje rutine. Pa smo se malo ranije digli, već smo nešto odradili, klopali, sada idemo malo vježbicu baciti, prvo ćemo jednu šetnju malo dužu da se na taj način ugrijemo. Pa sam se malo samo htio ovak javiti iz ove perspektive s jednom porukom. Znači, ako ti se zadesi u životu da se nađeš u situaciji da imaš ekstra nešto za napraviti, uvijek ima opcija da se ustaneš ranije i ranije kreneš. Ajde, javim se malo poslije, vjerojatno će već lagano biti i neka zora dan, biće jako lijepo vrijeme. Vidimo se. Hola, sada je 7:07, bilo prije minutu. Došli smo u početak dana, lagano je dan ovdje došao. Ovdje je takav mir, no ipak, iako je daleko, čujem tamo cestu u daljini i aute kako ljudi lagano idu na posao. Bilo bi tako fora da smo sagradili nekakve zvučne zidove kod tih cesta da nam ne dolazi taj zvuk. Ili bešćujne aute. Evo nam ovi električni su bešćujni. A buka koja nastaje da se proizvode, to niko ne čuje. To je tamo negdje. Čovječe, koji dobar dan. Sinoć sam legao u 9 sati spavat. Bio sam tako umoran. Došao sam s posla, najao sam se onak pošteno. Unošenje hrane, prvo sam pojeo miso i juhu, 2 puna tanjura. Pa sam poslije jeo prženi kruh sa gi maslacem i med. Još lešnite. I onda na kraju popio jedno zlatno mlijeko. Zlatno mlijeko je isto jako dobro za depresiju. Tako da savjetujem da probaš ako nisi. Vrlo jednostavno. Imaš mlijeko, može i biljno. Unutra staviš malo kurkume, malo džumbira, malo papra. Možeš ako nemaš papra ili ako nemaš džumbira, možeš dodati malo neke ljute papričice ako želiš. Cimeta celonskog po mogućnosti. I onda to kuhaš 20 minuta. Ja volim na laganoj vatri. A možeš i ako se žuriš, ja sam se jučer žurio pa sam na brzaka sam zakuhao. I obično se doda neke još masnoće unutra. Mislim da u originalnom receptu kojeg sam prvi put vidio je bilo kokosovo ulje, ali ja sad volim eksperimentirati sa svim i svačim. Sinoć sam baš dodao kokosovo ulje. I onda sam to popio prije spavanja. I oprao zubeke i otišao u Krpe. Nikako disanje, ništa. A zvalo me, baš mi je trebao san, mir, smiraj. No, kako je bilo fakat 9 i nešto, malo je prošlo 9. Ja sam zato 3:33, volim te brojeve malo se igrat. 3:33 sam navio sat i kad mi je zvonio alarm, baš sam se probudio fulno spavan. Tako da,
treba nekad svoje tijelo poslušati. U mogućnosti uvijek. No evo ga, malo sam samo se htio javiti, tu sam malo bio meditirao, disao, svašta nešto. Pa sada bih htio isto spomenuti jedan super alat za depresiju, za staknes, a to je ples. Pa evo, pozivam te da za početak, za neko zagrijavanje, prije vježbi, prije početka dana, možda zaplešeš sa mnom. Ja ću si tako krenuti u dan.
Λασόφυλλος, Βουβάκης και Ντεκ, τελευταίοι επιβάτες της Ολυμπιακής, αριθμός πτήσης 532, με προορισμό τα Χανιά, να προσέχουν επιμόνως στην έξοδο Β29. Η πτήση είναι έτοιμη για αναχώρηση. Επιβάτες, Λασόφυλλος, Βουβάκης και Ντεκ. Your attention, please. Dance with me. You want to be. Dance with me. You want to be. Hojla. Evo ga, završili smo jutarnjo tijelo brigu, tijelo ljubav. Kao što vidite, kao što ste vidjeli, započeli smo sa plesom. Kao jedno malo zagrijavanje. I onda smo mi poslije još nastavili malo i ovih fizičkih aspekata za mišiće. Sklekovi, zgibovi i tako to. Malo skakanje, istezanje. Koji mir u tijelu sada. Tako da, ples isto jedan od super medicina za depresiju, staknes. Ples je ono, mislim, ja danas kad gledam kroz svoj cijeli život, baš me je spasio ono, i ti kao loši partiji su me na neki način spašavali, jer sam ja tamo plesao cijelu noć, ono brutalno, nekada po 2 dana bez prekida. Mi ljudi prirodno tražimo medicinu. To bi baš htio reći, ta medicina, ta riječ. Na današnjem svijetu medicina je nešto kao... Neću ulaziti u to, ulazit ću u riječ medicina, u kako su naši stariji narodi, znači naši preci su koristili tu riječ medicina. Medicina je nešto što nas poravnava, znači poravnava naš duh i tijelo, da smo u skladu sa sobom. I to je medicina. Tako da, kad ja koristim medicinu, znajte o čemu pričam. Kako ja koristim tu riječ. Tako da medicina plesa je nešto ono, wow. Savjetujem da se koristi češće nego rijeđe. Inače, u tim starim učenjima nativnih Amerikanaca iz jedne tradicije koje se ne mogu točno sjetiti imena, pa je neću sad izgovarati, ali ću kasnije napisati u komentarima. Tu baš jako dobro uče o tim stupovima dobrog života. I jedan od tih stupova je art, znači da imamo neku svoju umjetnost izražavanja, da možemo stvarati neku ljepotu u ovom svijetu. Da li je to kroz crtanje, kroz ples, kroz pjevanje, da nekakvu lijepu vibraciju, svoju ekspresiju možemo staviti u svijetu na lijepi način. Tako da, ples je isto jedna od tih načina. Sad svakome nešto više paše, meni ples jako dobro paše, cijeli život sam plesao ko mali, breakdance i obožavao sam ići u diskoteke plesati, baš volim ples i dugo nisam se susreo s njime dok jednog dana nisam nabasao i na ove neke metode. Mislim da je prvi put bio, mi Hrvati imamo Kaja, znači njeno ime je Kaja.
ples, ona radi šamansku verziju plesa, ono, brutala. Tam sam baš prvi put otišao nakon operacije, još sam bio onak, to su prvi moji pokreti gdje sam se krenuo se malo jače kretati, jer sam do tada bio praktički u krevetu, u mirovanju. I kad sam vidio tu predivnu medicinu, šta je sve poteklo iz mene, šta sam doživio, onda sam se full zainteresirao za to. Pa sam upoznao 5 ritmova. 5 ritmova isto vam preporučam. Ako netko voli nekakvu tu ekspresiju kroz pokret, probaj si neku od tih tehnika plesa, tih medicina. Kako to volim, dugo još nisam bio, želim si to dati uskoro. Ali dajem si ja to sad sam, tako da možeš si i sam to dati. Ali dobro prvo upoznati negdje netko ko se bavi s time. Mislim, to su sve ljudi koji su posvetili svoj život tim tehnikama i izučavanju toga i zaista tamo otići stvorit će siguran prostor da se možemo isplesati. Romana, 5 ritmova, isto zaista topla preporuka. Znači, to su neke dvije osobe koje su mi zaista stavile dubok utisak. Romana Saldo i Kaja Tamara. Možete si potražiti sigurno, i u mom profilu ih ima negdje, pa možete pod mojim prijateljima ih potražiti pa vidjeti šta nude. Topla preporuka, uvijek se radujem kada imam priliku da ih odem posjetiti i plesat se u njihovoj predivnoj energiji, prostoru koji slože i kako ga drže. To je safe place to go to express yourself. Tako da, neću više duljiti, pićim dalje. Danas me čeka busy day. Nisam ni spomenuo, danas je puni mjesec. Da, tako da, top trenutak za nekakve odlukice, za pogledati gdje smo do sada bili u životu, šta smo radili. Pogledajte si malo puni mjesec, kakav je danas, šta nosi, to isto dobro za znati. Ajde, pićim dalje, pusa, bok!